Pop folk diva Seka Aleksić nakon hita Adio u suradnji sa Sašom Lazićem nastavlja sa radom na novom albumu. Iako je nove hitove htjela snimiti tokom travnja, zbog situacije sa COVID-19 odgodila je spomenute za jesen. Ovoga puta obećala svojim fanovima potpuno drugačije melodije u suradnji sa neponovljivom Marinom Tucaković, koja je za Seku napisala 3 nove pjesme. Pjevačica nam je otkrila kako je već snimila pjesmu sa nazivom Bioskop, a sa kojim će još hitovima počastiti svoje fanove, ostaje nam da pričekamo rujan i završetak ljetne turneje.